Svima. Ovaj video snimam svima vama koji se trenutno nalazite u situaciji kada imate osjećaj da vam je život okrenuo leđa, da je sve besmisleno, da više nema smisla, da se ne znate nositi sa tom situacijom, da nemate rješenja i da biste najradije vrištali iz petnih žila ili samo poželjeli da vas nema i da nestanete. Znam kako se osjećate, vjerujte mi da znam, nekoliko puta sam to doživjela i preživjela i danas sam ovdje. Danas sam ovdje i živim život svojih snova. Dakle, prije svega želim vam reći da će sve proći. Sve će proći. Sigurno će sve proći. 100% će sve proći. Vjerujte da će sve proći. Reći ću vam sad, nakon što vam kažem što sam proživjela, samo jedan mali dijelić toga što sam proživjela, reći ću vam do kojih sam spoznaja kroz sve te situacije došla, jer sam duboko promišljala o životu i o svemu i zašto sam danas to što jesam. Dakle, znam šta znači kada izgubite osobu koju volite, da li kroz razvod ili rastanak, da li kroz to da vam osoba umre. Znam što to znači. Znam što znači kada ste suočeni sa dijagnozom neplodnosti, dakle kad znate da ne možete više imati dijete, i znam što znači da ga nakon toga dobijete. Znam što znači vjerovati da, bez obzira što kaže medicina, da će biti onako kako vi osjećate u sebi da će zaista biti. Znam što znači suočiti se sa dijagnozom smrtonosne bolesti, dijagnozom karcinoma, i proći kroz sve to što vam ta dijagnoza govori i nakon toga biti zdrav. Znam što znači imati dijete sa posebnim potrebama. Znam to što znači. I znam kako se, znam što znači nositi se sa tako nečim. I znam kroz šta prolazite. Znam što znači izgubiti prijatelja, da ti prijatelj zabije nož u leđa. Znam što, i nakon toga imati mnoštvo drugih prijatelja. Znam što znači kad vas partner ili supružnik ili ne znam tko vara, laže, muti. Znam što znači kad nikome nije važan vaš život. Znam što znači kad vam, ne znam da li sam to rekla, kad vam prijatelj okrene leđa. Znam što znači biti mobingiran na poslu. Znam što znači izgubiti dom i onda ga ponovno stvoriti. Znam što znači izgubiti sve i ponovno sve stvoriti. Znam što znači stalno se pitati koja je moja životna svrha, šta me veseli, šta želim raditi, što želim od svog života. I nemati to nešto, biti neispunjen gristi se u sebi, jer idete svaki dan na posao od kojeg vam se povraća i pitate se šta ću drugo raditi, kako ću uopće živjeti ako to ne radim, ani ne znam što želim raditi. I znam što znači nakon toga naći svoju životnu svrhu i živjeti u potpunosti. Znam što znači biti potpuno, znam što znači biti samohrana majka. Znam što znači biti samohrana majka. Znam što znači kada ne dobijete plaću i nemate od čega živjeti i ne znate kako ćete platiti račune. Vjerujte mi da znam, puno toga znam, možda neke stvari ne znam, ali znam što znači kad vas netko boli, znam što znači kad vas netko maltretira, znam što znači kad vas nitko ne razumije, kad vas vlastiti roditelji ne razumije, kad vam svi govore ti si drugačija ili ti nisi normalna ili ne znam nešto. Znam što znači biti ljubomoran, zavistan, što znači mrziti sam sebe, mrziti dan koji vam dolazi, mrziti svoj život, sve to znam. A danas više tako ne živim. Danas više tako ne živim. Zašto ne živim i šta mi se to dogodilo da se sve u meni promijenilo, da sam od osobe koja nije živjela sebe, koja je živjela daleko od sebe, koja nije znala ni što ju zanima, ni što ju veseli, ni koja je radila posao koji ne voli, koja je bila ostavljena od partnera u najtežim trenucima života. Znam što znači kad ste osoba koja je samohrana majka, ima dvoje djece, i cicu i pol, i dijagnozu karcinoma. I što znači u takvom trenutku naći ljubav svog života? Znam što to znači. Dakle, sve je moguće. Ako imate neku bolest, neki nedostatak ili nešto, to ne znači da nećete imati svoju ljubav života ili da nećete živjeti život svojih snova. To ne znači. Nema prepreka. I šta sam u stvari otkrila? Zašto ih nema i šta nas vadi iz svih situacija? Prije svega, prvo, osnovno, posljednje, kako god hoćete, je što mislite što? Što mislite što? Reći ću vam, vjera.
ali sad ću vam reći, znam što znači ne vjerovati u Boga, znam što znači bojati se Boga, znam što znači imati sukob u odnosu na katoličku crkvu, znam što znači bojati se da sve što ste činili, da ćete biti kažnjeni od Boga. Sve to znam. I sad vam kažem da znam što znači vjera u Boga. Ali Boga morate pronaći šta je za vas Bog. I morate vjerovati da je uvijek tu za vas. Šta god vi zvali svojim Bogom, da je uvijek tu za vas, da vas uvijek gleda i da će vam uvijek pomoći i da će uvijek nekako biti. Ta vjera je meni promijenila život. Nisam do nje došla odjednom, trebala mi je, gradila sam ju kroz situacije. Ali ta vjera da sve što se u životu događa meni služi, ne bi se dogodilo da mi ne služi. I da u svemu što god mi se događa postoji izlaz. Makar ne znam koji je. Ali taj osjećaj, ta vjera da mi služi i da će se izlaz i rješenje pojaviti makar ga ja ne znam i da će doći kad je najbolje vrijeme za mene, meni je to promijenilo život. To mi je promijenilo život. To me vodilo do svega što sam danas i to me vodi i dalje. U tome, dakle, to je bila ona inicijalna poluga koja mi je pomogla da riješim problem. Nije mi vjera riješila problem, nego ta vjera da će sve biti dobro, kako god bilo i najbolje za mene, me je dovela u situacije koje su mi pomogle da riješim problem. Upoznala me sa nekim ljudima, vodila me iz situacije A u situaciju B, ukazala mi je na nešto, šta god bilo. Dakle, ta vjera inicijalno mi je pomogla da pronađem svoju životnu svrhu. Korak po korak, iz dana u dan. Ali ne tako da sam imala osjećaj neću je naći, nego sam znala da će se pojaviti, da ću je shvatiti u jednom trenutku kada će doći. Da ću samo to postati živjeti. I doslovce sam spontano u to uplovila. Spontano. Samo sam to živjela i ono, wow, gle, ja to već živim. Ja već živim ono što u stvari hoću, što su moji prirodni talenti. Ta vjera mi je dovela drugog supruga u život. Ta vjera mi je dovela, donijela dijete koje sad ima 2 godine u 45. godini nakon toga što su mi svi rekli da nema šanse, nikad više neću biti majka. Ta vjera mi je pomogla da dijete sa posebnim potrebama danas bude super, super, super zdravo i predivno. Ta vjera mi je pomogla da preživim razvod braka. Ta vjera mi je pomogla da preživim prekid prijateljstva. Ta vjera mi je u svemu pomogla. Nisam ju imala, gradila sam ju, ne dolazi preko noći, iz situacije u situaciju. Ali danas vam kažem, ona je najvažnija. Vjera u život, u tu neku silu. Ja vjerujem u Boga, ali to je ta neka sila koja nas je stvorila i za koju znam da mi kroji život onako kako je najbolje za mene. Prije mi je krojila kroz poteškoće, jer sam kroz te poteškoće rasla. Danas mi ih kroji kroz lijepe stvari. Kroz lijepe stvari. Ali znam da što god da se dogodi, da je najbolje za mene. Najbolje za mene. I ničeg se ne bojim. Ne samo vjera, nego i zahvalnost. Zahvalnost na svemu što je bilo, što je i što će biti. Zahvalnost. Jer znam da je sve, što god se dešava, što god je bilo i što će biti najbolje za mene. Eto, to je meni promijenilo život. To je ono kako ja danas živim. Dakle, bez straha od bilo čega, jer znam da je sve najbolje za mene kako god bilo. I da će uvijek nekako biti i da rješenje uvijek dolazi u paketu sa problemom ili izazovom, kako god to želite zvati. To je i još nešto. Fokusiranost na ovdje i sada. Ja kad osjetim da sam loše i da nisam u balansu, ja se samo vratim u ovdje i sada. Kako? Preko tijela. Osvijestim disanje, dišem i osvijestim svoje tijelo. Svaki mišić na svom tijelu. I to me momentalno vrati u sadašnji trenutak. Vjera, zahvalnost, ovdje i sada. Pozdrav.